Ne ponovilo se. Fraza je koju smo ovih dana najčešće čuli, ali čuli smo i mnogo puta prije i evo, ponovilo se. Brutalno ubojstvo dvogodišnje Nikolu u Novoj Gradiški dogodilo se nakon što je 2019. na Pagu otac četvero svoje djece bacio s balkona. Dogodilo se nakon što je 2017. majka u Puli ubila svog trogodišnjeg sina Denisa. Dogodilo se nakon što se jedna beba u Sesvetama ugušila jer ju je majka preko noći ostavila samu i tako dalje i tako sve groznije i uvijek pod nadzorom sustava socijalne skrbi. I svaki put smo svi kao jedan rekli ne ponovilo se. I svaki put se ponovilo. Svaki put su mediji, javnost, stručne udruge, nevladine udruge tražile reformu sustava socijalne skrbi. Svaki put bi se nešto možda i promijenilo, ali se zapravo ništa nije promijenilo. Obično u kakvom disciplinskom postupku nastrada neki dežurni socijalni radnik, njegov nadređeni ravnatelj, resorni ministar daje prigodne izjave, obećava prigodne promjene, održava prigodne sastanke s nevladinim stručnim udrugama, a ako je ogorčenje javnosti veliko, ponekad kao danas, primi ih čak i predsjednik vlade. Zašto bi ovaj put bilo drugačije? Zašto bi se nakon ove tragedije išta promijenilo? Ne znamo, ali za sad je sve isto kao i u ovakvim slučajima do sada. Eto, predsjednik vlade je ovaj put primio predstavnike nekih udruga, ministar rada i socijalne skrbi također, obojica su obećala promjene, da kako akcijski plan je jedna od njih, nema ovakvog dana bez akcijskog plana. Reforme se ne događaju nasiljem, reforme se ne događaju linčem i reforme neće biti uspješnije ukoliko sve društvene strane ne budu na neki način zadovoljne. Ja moram osuditi ovaj čin, želim osuditi ovaj čin i sa ljudske strane i kao resorni ministar. Pristup biološke obitelji nije najadekvatniji. Mislim da nam to treba biti pouka svima i da interes djeteta u ovom slučaju moramo staviti prije interesa onih koji su do sada bili prisutni u sustavu. Ovaj konkretan slučaj može, nažalost, kao i brojni drugi tragični slučajevi kojima smo, nažalost, svjedočili u nizu proteklih godina, uvijek biti poticaj za promjenu zakonskog okvira. No ono što je najvažnije, ovdje treba se fokusirati na individualnu odgovornost svih onih koji su bili u ovaj konkretan slučaj. Dakle, nažalost, uvijek postoje grozne situacije koje se događaju. Nismo mi jedino društvo gdje se to događa i uvijek će biti ljudi koji će činiti zlo. Takva je, nažalost, priroda. Mi možemo kao država, kao sustav činiti sve da takve situacije svedemo na što manji broj, ali da ćemo ih totalno iskorijeniti, to bi bilo vrlo pretenciozno reći bilo kome, pa i meni.